Jeli, bogati, gošprica našlo baš ovdje, a? Hoćeš da nam uvališ to kopile? Sram te istid bilo. Ali kad vam kažem, Faruk i ja smo... Šta Faruk i ti? Faruk bola ne more napraviti dva skleka, kamoli dijete. Uostalom vidi ga kaki je. Donijela mi nedonošće. Pa nije ni nalik bola na nas, Fazlinoviće. Još čelav, pa mi Fazlinovići se rađamo s Kosovom ko u vepra. Molim vas, možete li mi zovnut Faruka? Ja trebam s njim razgovarati. Dobro, zovem ću ga, ali ne nadaj se da će nam uvaliti to štene. Nosi ga tamo onom ko ti ga je napravio. Sjedaj ovdje i nemoj da mi šta fali u sobi dok se ja ne vratim. Još čula? Hajde, sjedaj kad ti govorim. Rimska pravna povijest obuhvata razdoblje u 13. stoljeća. Uobičajena podjela rimskog prava poznaje 4 razdoblja razvitka. Prvo razdoblje je civilnog prava, ono obuhvata vrijeme postanka rimske države i prva 3 stoljeća Rimske republike. U prva 3 stoljeća Rimske republike.